obilježje, ali policija dobro reagirala pravodobno i šta vi kažete na cijelu tu situaciju? Jedna od ključnih stvari kampanje moje to je hrvatska budućnost, nema mjesta za male snove. Ali ajmo se na trenutak vratiti u prošlost koju želimo kao takvu maknuti. Moderna hrvatska država nema nikakve veze sa usaštvom. Ono što je vezano za domovinski rat, to je svetinja. A s druge strane, vrlo jasno imamo definirane zakone koje treba poštivati. I ja apsolutno uvijek ističem, kad političari krenu tumačiti zakone, idemo prema anarhiji. S druge strane, 20.000 ljudi optužiti da su oni napravili nešto što smatramo ustaštvom je katastrofa. Ja mislim da je u ovom trenutku svima sve jasno i događaj koji je bio jučer do jednog incidenta. Ja sam se dao jako puno truda i proći kroz jedan članak novinara koji je obišao sve koji je rekao jučer da je bio jako ponosan na sve što se događa. Tako da nema nikakve dvojbe. Sve što je povezano sa ustaštvom, svi osuđuju. I u Hrvatskoj nema jedna osoba u modernoj Hrvatskoj koja to može podržati. A s druge strane, generalizirati sve je katastrofa. Najgora je stvar od svega, kad političari počnu interpretirati ono što je definirano zakonom. A ja kao sljedeći hrvatski predsjednik se zalažem samo za jednu stvar, poštivanje ustava i zakona. Inače ne bi bila trodioba vlasti. E mislite da vlada trebala osuditi neke od tih incidenata? Je, vlada je napravila ono što treba napraviti i svaki je dao svoje mišljenje vrlo jasno. Što se tiče ovog događaja danas ovdje, je li ovo možda dio već kampanje? Gledajte, uistinu vi živite ili ne živite Hrvatsko. Ja sam dolazio, mi smo sad došli iz Imotskog, zapravo jednog mjesta koje je blizu, čisto zbog toga što su moji korijeni iz ovoga. Ja sam kao dijete prolazio puno puta i meni je velika radost danas biti, zahvaljujem se na pozivu gradonačelniku i svim divnim ljudima. Meni vam je sport u krvi, a danas će biti jedna fenomenalna utrka. Ja bih želio da ta tradicija koju Hrvatska već toliko dugo ima, bili smo u Alci nedavno, da postaje sasvim dio našeg života. I to je jedna poruka koju Hrvatska treba. Znači, tradicija, budućnost. I ja ću, kad god bude mogao biti, bez obzira na kampanje ili slično, i u Metkoviću i u ostatku Hrvatske, za par dana odlazim u Istru. Imam utrku pastenaca.